Školski hodnik postao je pravi izložbeni prostor za kručne proizvode koji su pripremili učenici s roditeljima. Dan zahvalnosti za plodove zemlje obilježen je kratkom priredbom. Meni je osobno ovo jedan od najljepših dana koje obilježavamo u školi zato što slavimo život, slavimo kruh, a kruh je simbol života. Danima se pripremamo jer želimo da djeca znaju koja je simbolika kruha. Izloženi kruh i kručne proizvode ovom je prilikom blagoslovio don Robe Čibarić, a najmlađi su s nama podijelili što za njih znače dani kruha. Pa da se mogu puno najesti. Pa ove blagdane. Jesi li pravila što možda od kruha? Da. Što si točno pravila, ispričaj? Slance i kruh. Zapravo mi je to najljepši dan u životu. Zašto? Zato ima jako puno finih ručka, večera i doručka. Danas obilježavamo dane kruha jer nam je kruh potreban za život i mislimo na one koji ga nemaju. Osnovna škola Lapad inače je međunarodna ekoškola, što je pokazala i organizacijama ovog događaja, čiji je moto Jedimo odgovorno. Tema tog projekta je također dio europskog projekta i on je novčano kroz europske fondove i potpomognut. Danas su djeca po prvi put izložila eko kruh od dakle točno biranih, preciziranih namirnica i tema im je suvremeno, plastika i sve ono dakle što nije dopušteno, aditivi koji se dodaju, koji su štetni za zdravlje. Ravnateljica dodaje kako školski kurikulum godinama kao svoju središnju temu ima stop bacanju hrane. Tijekom cijele godine, kroz različite manifestacije, satove razrednog odjela, filmove, suradnju sa Afrikom, Zambijom i cijelim tim projektom u kojeg je i Dubrovačka televizija uključena, mi zapravo pokušavamo skrenuti pozornost na problematiku bacanja hrane i to rade djeca. Cilj je da djeca upozoravaju odrasle kako bi i oni obratili pažnju i postali više ekološki osviješteni.